Skupina mladih hrvatskih političkih emigranata u Australiji osnovala je 1961. godine tajnu organizaciju Hrvatsko revolucionarno bratstvo, HRB, koja je u svom programu imala u prvom redu oružanu borbu protiv Jugoslavije i komunističkog režima koji je njome vladao. U nemilosrdnom podzemnom ratu između HRB-a i Jugoslavenske tajne policije, UDBA, tijekom sljedećih 10 godina diljem svijeta poginulo je po nekoliko vodećih pripadnika s obje strane. Najpoznatiji podvih HRB-a zvao se Akcija Fenix 72 ili Bugojanska akcija iz lipnja i srpnja 1972. godine, kada je 19 pripadnika HRB-a odlučilo upasti u Jugoslaviju i u Srednjoj Bosni podići narodni ustanak s ciljem stvaranja neovisne, slobodne i demokratske Hrvatske države. Tijekom 1950. i početkom 1960. godina prošloga stoljeća iz Hrvatske su masovno bježali mladići koji zbog svojih godina nisu imali niti su mogli imati ikakvu ulogu u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Na bijeg su se odlučivali zato što se nisu slagali sa silom nametnutim izrazito protuhrvatski i protuvjerski usmjerenim jugoslavenskim totalitarnim komunističkim režimom. Mnogi od tih mladih Hrvata nisu napustili domovinu s namjerom da se više nikada ne vrate, već u nadi da će Hrvatska jednoga dana postati samostalna država i da će se moći vratiti na svoja rodna ognjišta. Kada su prilikom dolaska u azilantske logore u Austriji i Italiji saznavali da u izbjeglištvu postoje organizacije koje se bore za uspostavu samostalne Hrvatske države, oni su se u pravilu uključivali u njihov rad, htijući pridonijeti oslobađanju Hrvatske i što bržem vlastitom povratku u domovinu. Daleko najpoznatija politička organizacija hrvatskih političkih izbjeglica u to vrijeme bio je Hrvatski oslobodilački pokret, HOP. Došavši u Australiju preko azilantskih logora u Austriji i Italiji, u HOP su se učlanila i četvorica mladih Hrvata. Geza Pašti, rođen 6. lipnja 1936. u Čepinu pored Osijeka. Jure Marić, rođen 29. studenoga 1931. u Kruševu pokraj Stoca u Hercegovini. Ilija Tolić, rođen 30. lipnja 1930. pokraj Dervente u Bosanskoj Posavini. Josip Oblak, rođen 18. rujna 1937. u Španovici pokraj Daruvara. Međutim, već nakon nekoliko godina, njih četvorica, jedan neovisno o drugomu, postali su nezadovoljni radom HOP-a, u kojemu su i sami bili aktivni članovi. Smatrali su da je HOP s jedne strane ostao začahuren u okvirima nostalgične postustaške ideologije, a s druge strane javno zagovarao jalovo oslanjanje hrvatske i seljeničke politike na zapadne sile. Taj četveročlani krug mladih hrvatskih izbjeglica smatrao je da upravo zapadne sile najviše rade na očuvanju Jugoslavije. Iz toga su razloga počeli razmišljati o osnivanju nove političke organizacije u hrvatskom iseljeništvu, koja bi modernizirala politički program, prilagodila ga novonastalim prilikama u Hrvatskoj i svijetu, te bi odmah i svim dostupnim sredstvima otpočela bitku za uspostavu samostalne Hrvatske države. Odrednica svim dostupnim sredstvima podrazumijevala je nedvojbeno i nasilne revolucionarno-osloboditeljske metode, budući da su smatrali da beogradski vlastodržci nikada neće pristati na mirno stvaranje samostalne Hrvatske, te da se protiv takvog neprijatelja može boriti jedino njegovim metodama. Zaključak je bio, s obzirom na stajalište da će vlasti zapadnih država poduzimati sve da bi spriječile aktivnosti u hrvatskom iseljeništvu koje bi mogle ugroziti opstanak Jugoslavije, da treba osnovati tajnu konspirativnu organizaciju koja će provoditi autentične hrvatske revolucionarne političko-osloboditeljske akcije neovisno o interesima pojedinih svjetskih velesila. Tako je krajem 1961. godine u Australiji osnovano Hrvatsko revolucionarno bratstvo, HRB. Iz osnivačkih dokumenata HRB-a proizlazi da je prvo vodstvo HRB-a činio četveročlani glavni revolucionarni stan u sastavu, glavni tajnik, postrojbeni tajnik, te osim njih još dvojica vijećnika. Glavni revolucionarni stan HRB-a je tijekom nekoliko tjedana nakon osnivanja usvojio osnovne organizacijske dokumente. Program, postrojbeni pravilnik, stegovni pravilnik, tekst prisege, uredbu o financiranju itd. HRB je bio ustrojen po uobičajenim pravilima revolucionarnih organizacija. U organizaciji je postojao šifrirani način djelovanja i svaki je član imao konspirativno ime. Za svakog novog člana morala su jamčiti dva djelatna člana,
a primljeni je član morao položiti prisegu kojom se dragovoljno obvezivao na bezuvjetno pokoravanje organizacijskim propisima i na izvršavanje organizacijskih zadataka. Većinu osnivačkih dokumenata sastavio je Geza Pašti, pa su upravo zbog te njegove uloge osnivači HRB-a smatrali da čelno mjesto glavnog tajnika u organizaciji treba pripasti njemu. Pseudonim Geze Paštija kao glavnog tajnika HRB-a bio je Leonard Barčić, a Jure Marića kao postrojbenog tajnika HRB-a Ivan Kršan. Pašti i Marić su imali i osobne pseudonime, Alija Hasanović i Marijan Kršan. Kao članovi glavnog revolucionarnog stana, Ilija Tolić i Josip Oblak imali su pseudonime Franjo Zelenko i Silvio Lipnić. Samo nekoliko mjeseci nakon osnivanja, sredinom 1962. godine, vodstvo HRB-a na izričit zahtjev jednog od utemeljitelja organizacije Ilije Tolića donijelo je odluku o pripremi prve veće akcije u Jugoslaviji. Ilija Tolić bio je određen za vođu deveteročlane skupine koja je započela s pripremama u Australiji za odlazak u Europu i upad u Jugoslaviju s ciljem vršenja diverzija. Josip Oblak bio je imenovan Tolićevim zamjenikom. Nakon priprema u Njemačkoj i Italiji, skupina je u noći sa 6. na 7. srpnja 1963. prešla talijansko-slovensku granicu pokraj Kozina i uputila se prema Lici, da bi se njeni pripadnici 14. na 15. srpnja 1963. konačno razišli u trojke. Međutim, nakon 20 dana, svi su uhićeni. Okružni sud u Rijeci osudio ih je, zajedno s nekolicinom jataka, na dugogodišnje zatvorske kazne. Prvi čovjek HRB-a, Geza Pašti, krenuo je 2. srpnja 1963. brodom iz Australije za Europu. Kad je saznao za neuspjeh Tolić Oblakove skupine, počeo je pripremati nove pojedinačne i grupne akcije protiv Jugoslavije. Beograd je doznao za Paštijeve namjere, te je uputio oštre diplomatske prosvjede Bonu zbog aktivnosti HRB-a u Njemačkoj. Uslijedila je akcija njemačke policije, koja je 3. listopada 1963. Paštija uhitila zajedno s dvojicom njegovih najbližih suradnika, Marijanom Šimundićem i Nikolom Kovačićem. Sva trojica bivaju osuđeni na kraće zatvorske kazne, ali je Paštiju izrečena mjera izgona iz Njemačke. Jugoslavinski agent pod pseudonimom Zdenko, pravim imenom Miroslav Varoš, sredinom lipnja 1965. izvijestio je svoje nalogodavce u Beogradu da je locirao Paštijevo prebivalište u francuskom gradu Nici. Agenti UDBE dočekali su Paštija 28. lipnja 1965. u Nici, kidnapirali ga i prebacili u Jugoslaviju. Prema nekim saznanjima, bio je zatočen na jednom imanju UDBE na Fruškoj gori, gdje su ga agenti UDBE ispitivali i svire pomučili, te naposljetku likvidirali. U međuvremenu je ojačao stožer HRB-a u australskoj pokrajini Viktoriji. Predvodio ga je Adolf Andrić s najbližim suradnicima, bratom Ambrozom, te s Pavom Vegarom, Ilijom Glavašom, Đurom Horvatom, Veselom Keškićem, Franjom Peričićem, Markom Mudronjom i još nekolicinom mladih hrvatskih emigranata. Vodstvo Viktorijskog stožera HRB-a postavilo je početkom 1968. zahtjev glavnom revolucionarnom stanu HRB-a za odobrenjem organiziranja nove diverzansko-gerilske akcije u Jugoslaviji. U obrazloženju zahtjeva bilo je navedeno da će se nova akcija pripremiti znatno temeljitije i stručnije nego prethodne dvije, a predvodili bi je sami vođe i članovi tog stožera. Nakon nekoliko mjeseci, glavni stan HRB-a izdao je odobrenje za akciju. Braća Adolf i Ambros Andrić te Pavo Vegar ilegalno su u drugoj polovici 1969. godine doputovali u Francusku i najprije se smjestili u Nicu kod tamošnjeg stožernika HRB-a Petra Andrića, Adolfova i Ambrozova brata. Sredinom 1970. i početkom 1971. braći Adolfu i Ambrozu Andriću i Pavi Vegaru pridružili su se Đuro Horvat, Ilija Glavaš i Vejsil Keškić. Njihov osnovni zadatak bio organizirati prihvat članova skupine koji su trebali doći iz Australije, regrutirati nove članove u Europi, osigurati potrebnu opremu i naoružanje za njih, odrediti cilj akcije i izraditi plan njegove provedbe. No zbog naglog razvoja nacionalnog pokreta u domovini poznatog pod nazivom Hrvatsko proljeće, vođe skupine Fenix 72 najprije su usporile, a zatim praktički i zamrznule pripremne akcije.
Premda nisu vjerovali u političko rješenje hrvatskog pitanja u Jugoslaviji, nisu željeli naštetiti predvodnicima Hrvatskog proljeća, koji su bili uvjereni u uspjeh svoga projekta. Međutim, vodstvo HRB-a je poručilo proljećarima u Zagrebu. Mi smo uvjereni da će Tito, ako ne bude imao druge mogućnosti, bez imala dvoumljenja, ugušiti vaš pokret, ako zatreba i u krvi. Znajte, mi ćemo u tom slučaju nastaviti s akcijom koju smo započeli. Ako bude potrebno, svi ćemo izginuti. E da bi se održao plamen baklje hrvatske državotvorne ideje i da bi neprijateljima hrvatskog naroda ukazali da je Hrvat još uvijek spreman mrijeti za Hrvatsku. Odluka o zamrzavanju akcije opozvana je neposredno nakon partijsko-vojnog puča na 21. sjednici predsjedništva Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije 1. i 2. prosinca 1971. u Karađorđevu. Svega nekoliko dana nakon tog puča, vodstvo Feniksovaca se sastalo u Strasburu i donijelo odluku o intenzivnim pripremama za diverzansko-gerilski upad u Jugoslaviju. U tom trenutku još se nije znao sastav skupine, kao ni konačni cilj i plan akcije, ali je kao njen termin u svakom slučaju određen početak ljeta 1972. Ilija Glavaš dobio je zadatak pronaći odgovarajuću lokaciju za kamp što bliže austrijsko-jugoslavenskoj granici, gdje bi se skupina okupila i obavila zadnje pripreme. Pogodno mjesto pronađeno je 20 km jugozapadno od Graca, u planinskom predjelu obraslom visokom bukovom šumom Garanas. Prema prvotnom planu, članovi gerilske skupine trebali su početi pristizati u kamp za obuku između 5. i 16. lipnja 1972. Posljednji je u kamp trebao stići budući vođa skupine Ambros Andrić. Međutim, jedan nepredviđen događaj poremetio je njihove planove, te djelomično utjecao na sastav skupine i početak akcije. U ranim jutarnjim satima, 9. lipnja 1972. eksplodirala je podmetnuta minska naprava u haustoru zgrade u Strasburu, u kojoj je stanovao Ambros Andrić. UDBA je tom eksplozijom htjela alarmirati francusku i njemačku policiju, nakon što su njeni agenti izgubili vođe skupine Fenix 72 iz vidokruga. Francuzi su zaista istoga dana raspisali tjeralicu za braćom Andrić, te Vegarom i Mudronjom. Kad su doznali za to, donijeli su odluku o prijevremenom odlasku u kamp i izolaciji od vanjskog svijeta. Adolf Andrić, rođen 3. ožujka 1942. u Kreki pokraj Tuzle, emigrirao je 1960. godine u Italiju, a zatim je prešao u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Bošnjak. Ambros Andrić, rođen 1. prosinca 1939. u Kreki pokraj Tuzle, emigrirao je 1960. godine u Italiju, a zatim je prešao u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Domagoj. Nikola Antunac, rođen 23. kolovoza 1950. u Karlovcu, 1969. godine napustio je studij teologije u Zagrebu i otišao na takozvani privremeni rad u Salzburg, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Tesla. Petar Bakula, rođen 3. veljače 1947. u Rastovači pokraj Posušja, početkom 1972. godine napustio je posao u Posušju i otišao na takozvani privremeni rad u Salzburg, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Uskok. Filip Bešlić, rođen 16. ožujka 1936. u Rastovači pokraj Posušja, emigrirao je 1965. godine u Austriju, odakle je otišao u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Zmaj. Vidak Buntić, rođen 28. siječnja 1942. u Velikom Ograđeniku pokraj Čitluka, 1968. godine otišao je na takozvani privremeni rad u Njemačku. U Karlsruheu postao je član HRB-a pod pseudonimom Ročko. Vili Eršeg, rođen 20. listopada 1939. u Žigorovcu pokraj Varaždina. Od 1970. godine nalazio se na privremenom radu u Salzburgu, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Billy Kid. Ilija Glavaš, rođen 8. prosinca 1939. u Lužanima pokraj Uskoplja. Godine 1962. otišao je na rad u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Alija. Đuro Horvat, rođen 12. travnja 1942. u Palinovcu pokraj Čakovca.
U jesen 1960. godine ilegalno je prešao u Austriju, a odatle u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Jasenko. Vejsil Keškić, rođen 6. lipnja 1939. u Maloj Peći pokraj Bihaća. Emigrirao je 1959. godine u Italiju, odakle je otišao u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Krajišnik. Vinko Knez, rođen 26. siječnja 1953. u Kuzmici pokraj Slavonske Požege. Početkom 1972. godine otišao je na privremeni rad u Austriju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Buffalo. Viktor Kancijanić, rođen 15. ožujka 1945. u Tinjanu pokraj Pazina. Napustio je 1969. godine studij teologije u Rijeci i otišao studirati filozofiju u Salzburgu, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Veli Jože. Ilija Lovrić, rođen 29. siječnja 1945. u Varvari pokraj Prozora. Emigrirao je 1965. godine u Austriju, odakle se kasnije prebacio u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Ramac. Stipe Ljubas, rođen 21. rujna 1951. u Đakovu. Otišao je krajem 1968. na takozvani privremeni rad u Austriju, gdje je zatražio politički azil i postao član HRB-a pod pseudonimom Steve. Vlado Miletić, rođen 25. listopada 1946. u Velikom Ograđeniku pokraj Čitluka. Nakon prekida studija medicine u Zagrebu, 1968. godine otišao je u Njemačku u Karlsruhe, gdje je postao član Ujedinjenih Hrvata Njemačke i HRB-a pod pseudonimom Kopitović. Ludvik Pavlović, rođen 9. travnja 1951. u Vitini pokraj Ljubuškog. Početkom 1969. godine otišao je na takozvani privremeni rad u Njemačku, gdje je došao u kontakt s HRB-om i postao njegov član pod pseudonimom Dido. Ivan Prlić, rođen 8. rujna 1951. u Sovićima pokraj Gruda. Godine 1971. otišao je na takozvani privremeni rad u Austriju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Bekijac. Pavo Vegar, rođen 10. studenoga 1939. u Vašarovićima pokraj Ljubuškoga. Emigrirao je 1959. godine u Italiju, a 1960. godine otišao je u Australiju, gdje je završio obuku komandosa u australijskim specijalnim vojnim jedinicama i postao član HRB-a pod pseudonimom Skorzeni. Mirko Vlasnović, rođen 15. rujna 1932. u Gornjem Zemuniku pokraj Zadra, ilegalno je napustio Jugoslaviju u kolovozu 1956. godine. Nakon 5 godina provedenih u Venezueli, 1963. godine preselio se u Australiju, gdje je postao član HRB-a pod pseudonimom Vlas. Član vodstva Viktorijskog stožera HRB-a i instruktor za eksplozive bio je Marko Mudronja, rodom s otoka Murtera. On je posljednje dane proveo u društvu ostalih članova skupine u kampu u Garanasu. Jedan bio šator, nisu bili to poredani kako nekako kom odgovara, tako on napravio sebi šator i te stvari za spavanje. Ovdje se vidi još ostatak konzerva koje su bile, to je zadnji dan kad su otišli, jer prije je svaki mora to zakupati i kamp je uvijek mora biti uredan. Niko nije smije zlati na otvorenom. Preko dana se mora stati striktno u šumi. Da niko ne izlazi van, da slučajno ne bi ko otkrijali veće kretanje po danu. U kampu se do zadnjega trenutka razgovaralo o opravdanosti i svrsishodnosti akcije, posebice nakon što su iz Hrvatske počele pristizati informacije da se situacija ne razvija kako je vodstvo skupine predvidjelo. Međutim, glavnu riječ imao je Adolf Andrić, a njegovo je stajalište bilo: naš je narod porobljen i naša je dužnost pokušati. Ako uspijemo i ako ne uspijemo, nagrada će nam biti što će naša imena biti zlatnim slovima upisana u knjigu hrvatske povijesti. Njihovo raspoloženje je bilo u vrhuncu. Jer niko nije ni tempo sumnja da može ići natrag. Oni su bili spremni za to, svoje ideale, za svoju domovinu dati živote. Što se tiče oružja, oružje je bilo
a Streljivo. Streljivo je bilo zakopano tamo u gori, što nikomu nije bilo pristupačno, nego samo što je znaja Ado i Ambroz i Keskić. I oni su znali za... Naboje su dobili od... Tek onaj moment kad se išlo, kad se ja slika, ja dobili su naboje i oni su krenuli. Skupina je napustila kamp 18. lipnja 1972. i krenula prema tadašnjoj austrijsko-jugoslavenskoj granici, putujući noću kroz šumu. Granicu su prešli 20. lipnja oko 13 sati kod mjesta Muta na Dravi, 10 kilometara od Dravograda prema Mariboru. Tamo su se zadržali 2 dana, tražeći način da dođu do kamiona pogodnog za prebacivanje u Srednju Bosnu. Na večer 22. lipnja na cesti Maribor-Dravograd postavili su zasjedu. Ilija Glavaš je voki-tokijem upozorio Ludviga Pavlovića na dolazak vozila, a ovaj ga je zaustavio improviziranim znakom Stop milicija. Pa to sam ja dolazio iz Radenc preko Maribora i imao sam robu za Dravograd. Kad su me tu uvatili, ja sam mislio to su neke vježbe, to je, ajde, to nije, to je zajebancija. Kada on kaže otvorit se rado, onda izađu van, hoću otvorat se rado, kad meni pištol u leđa i me uvatio za ruke, uvamo bacio na travu i izveže i ruke na leđama. Skupina je zatim rastovarila dio tereta iz prikolice kamiona i sa nabernikom se smjestila unutra. Okrenuli su kamion i uputili se prema Mariboru. I na auto je bila disciplina. Pušiti smije samo po dvojica i spavati. Uvijek 2-3 su morali biti budni i tako. Oni su pričali da je tu ne vlađe, tu nema prave komande u Jugoslaviji. Sad su oni došli i kaže... Ovake grupe sad dolazio u Jugoslaviju, da ćemo preuzeti vlast. Sad pri sebi sam si mislio, dečki, pa idete sigurno u gotovu smrt. Skupina je provjela idućih 20 sati u vožnji prema Srednjoj Bosni. Prvotna odluka vođa skupine bila je da se upute prema tromeđi Hrvatske, Hercegovine i Bosne, te stvore bazu na planini Vran. Tu su se trebale formirati 3 grupe. Jedna bi djelovala prema Dalmaciji, druga prema Hercegovini i treća prema Srednjoj Bosni. Iz nepoznatih razloga skupina je promijenila pravac kretanja i uputila se smjerom Bihać, Jajce, Bugojno Prozor, da bi se 24. lipnja, oko 30 minuta iza ponoći, iskrcala iz kamiona pokraj sela Gračanica, kraj Uskoplja, Gornjeg Vakufa. A tamo sa ona dva brata valjda razgovarala, šta ćemo sa njim? Pa kaže, ovaj što je bio na autu pozadi, pustimo ga. I tako sam valjda zbog njega ostao živ. Nakon Nabernikova odlaska, članovi skupine krenuli su u 2 kilometra udaljene Gornje Lužane, rodno mjesto Ilije Glavaša. Franc Nabernik je nastavio voziti bez prekida, da bi se javio iz Popovače u svoje poduzeće u Dravogradu i obavijestio ih da je otet. Jugoslavenske službe sigurnosti, kao što se vidi iz elaborata UDBA i KOS-a, još nisu znale ništa o skupini Feniks i njenim ciljevima. Mjere uprave javne sigurnosti Maribor. Od trenutka kad je primila prvu vijest 20. lipnja 1972. godine o pojavljivanju trojice nepoznatih lica na području Bistrički Jarak, do vijesti dobivene od Franca Nabernika 24. lipnja 1972. u 10 sati, bile su rutinske prirode i zasnivale se na pretpostavci da je riječ o uobičajenom pograničnom incidentu. U Gortini na putu Maribor-Dravograd, 23. lipnja 1972. u 10 sati milicijska ophodnja pronašla je napuštenu teretnu prikolicu registracije 2342, vlasništvo poduzeća Autoprijevoz. Poslije toga nastavljena je daljnja istraga koja se zasnivala na pretpostavci da je riječ o ilegalnoj vožnji ili o kriminalnom dijelu. Članovi skupine ulogorili su se kod Gornjih Lužana, kod jednog izvora vode u obližnjoj šumi. Ilija Glavaš je posjetio svoju tetu, Luciju Glavaš, i opskrbio se hranom. U predvečerje 24. lipnja 1972. godine Feniksovci su na mjesnom groblju u Gornjim Lužanima obnovili prisegu u kojem se svaki član HRB-a obvezivao na potpunu spremnost borbe i žrtvovanja za slobodu hrvatskog naroda i samostalnu hrvatsku državu uz HRB-ovo geslo Život za Hrvatsku.
Nakon ispitivanja Franca Nabernika, službe sigurnosti stavljene su u pripravnost, ali još bez čvrstih podataka o skupini i njenom kretanju. Na temelju do tada prikupljenih podataka tijekom 24. lipnja 1972. prihvaćeno je kao moguće da je skupina terorista ušla u Jugoslaviju. Po nalogu saveznog ministra izdanom 25. lipnja 1972. u 3:00 sata ujutro, organizirano je prebacivanje Nabernika helikopterom za Bugojno, gdje je stigao oko 11 sati. Uz njegovu pomoć pronađeno je mjesto na kojemu je skupina napustila kamion, a također su pronađeni i tragovi. Noć 24. na 25. lipnja članovi skupine Fenix proveli su kod sela Prištavac, da bi 25. lipnja ujutro nastavili put i oko 10 sati u podnožju Raduše, zvanom Nišan, susreli skupinu lovaca iz Bugojna. Lovce su zarobili i oduzeli im oružje, ali su im nakon gotovo trosatnog razgovora i političkog uvjeravanja oko 13 sati vratili oružje, doduše bez streljiva, i pustili ih da se vrate svojim domovima. Međutim, čim su lovci došli u Bugojno, susret s Feniksovcima prijavili su tamošnjoj miliciji. Tek tada, dakle 5 dana nakon što je skupina Feniks 72 prešla austrijsko-jugoslavensku granicu, UDBA je bila uvjerena da se hrvatski gerilci nalaze u Jugoslaviji. Obavještajni analitičar u beogradskoj centrali UDBA je zaključio: može se konstatirati da je SDS raspolagala sa znanjima koja su ozbiljno ukazivala da se HRB priprema za ubacivanje svojih oružanih grupa, vođenje gerile i izvođenje terorističkih akata u SFRJ i prema našim predstavništvima u inozemstvu. Služba je tim saznanjima posvetila punu pažnju i shodno tome poduzela mjere i uložila ogroman napor u cilju onemogućavanja planova i namjera HRB-a. Usprkos tome ostaje činjenica da je grupa braće Andrić izvršila veći dio završnih priprema i završnu obuku u Austriji. Prešla državnu granicu, boravila dva dana u pograničnom području, trećeg dana otela kamion i prebacila se oko 500 km u unutrašnjost državne teritorije, a da služba to nije znala. Jugoslavenska propaganda ulagala je velike napore kako bi prikrila propuste u vlastitom sigurnosno-obavještajnom aparatu i zaštitila se od blamaže, kako pred vlastitom javnošću, a još više u očima svjetskih centara moći, kojima je Jugoslavija predstavljena kao stabilna i sigurna država. U tu svrhu su o akciji Fenix 72 napisani brojni propagandni feljtoni i knjige, a kako bi se unijela zabuna u redovima hrvatskih domoljuba, izmišljen je lik 20. čovjeka, navodno pripadnika same skupine koji da je istu u jednom trenutku izdao. 20. čovjek, međutim, uopće nije postojao, a UDBA sama priznaje u svome elaboratu da nije posjedovala ključne informacije o planovima i djelovanju skupine Fenix 72. Nakon definitivne potvrde prisustva skupine Fenix 72 na području Jugoslavije, odnosno Srednje Bosne, započela je mobilizacija jedinica milicija i Jugoslavenske narodne armije i njihov pokret prema području gdje je skupina viđena u blizini Bugojna. Pokret formiranih jedinica počeo je oko 18:30 sati, a na područje Bugojna stigle su tijekom noći 25. i 26. lipnja. Prema tome, već tijekom 25. na 26. lipnja na područje Bugojna stiglo je oko 350 vojnika iz starješina 7. armije, oko 300 pripadnika milicije i SUP-a i teritorijalne jedinice jačine oko 3400 ljudi. Vojna policija Jugoslavenske narodne armije mobilizirala je nekolicinu civila zbog njihova poznavanja terena. Jedan od njih je bio Nikica Šimić iz sela Okolišća u podnožju planine Raduše. Oko 4 sata ujutro 26. lipnja 1972. probudili su ga vika i galama u dvorištu. Kad je otvorio vrata, ugledao je poznanika iz Bugojna, milicionara Đoku Krvopića. U dvorištu se nalazilo 20 vojnih policajaca predvođenih kapetanom Milošem Popovićem, zapovjednikom 4. vojne policije Jugoslavenske narodne armije u Sarajevu. Krvopić je Šimiću priopćio da je mobiliziran zbog poznavanja putova prema vrhu Raduše. Šimić se pokušao oduprijeti, ali ga je kapetan Popović prekinuo riječima: nema priče, ideš s nama milom ili silom. Šimić se na brzinu obukao i krenuo s pripadnicima vojne policije JNA prema Raduši. Tri grupe vojne policije krenule su u češljanje područja Raduše. Skupina kapetana Popovića, koji je Šimić bio vodič, išla istim smjerom kao i članovi skupine Fenix, te ju je sustigla oko 9:30 26. lipnja 1972. na sjevernoj padini Raduše zvanoj Lije. Nakon nekoliko minuta započela je pucnjava.
Kada je grupa kapetana Popovića došla na odstajanje od oko 200 metara, uslijedila je brza paljba iz cjelokupnog naoružanja policije u pravcu diverzanata i poziv kapetana Popovića diverzantima na predaju. Umjesto predaje, diverzanti su pretrčali otkriveno zemljište, a grupa policajaca sa kapetanom Popovićem u trku je sustigla zaštitnicu diverzantske grupe u šumi i našla se gotovo među diverzantima. Sa bliskog odstojanja smrtno je pogođen kapetan prve klase Miloš Popović, a zatim i policajac Branko Blečić. Ranjeni su Nedeljko Stevanović, vodnik stažist i vojnik Rade Sandulović. Gotovo u borbi prsa o prsa ubijen je Adolf Andrić, jedan među vodećima u diverzantskoj grupi. Trojica su se razbežala, ali i kasnije uhvaćena. Mi smo išli pozadi kolone, pa svoje jedno 20 do 30 metara. Oni su išli naprijed, ali primijetio sam da su išli u strelce. I još smo malo išli naprijed, kad počela je pucnjava. Ja sam rekao Đoki, pa šta je ovo Đoko, ovo sam u sunce. Kaže on, ništa niko, ajmo vidjeti šta je bilo naprijed. I mi smo otišli naprijed, odavde otprilike, pa šta ja znam, jedno svoji do 50 metara, čuo se vojnik ječi. Pucava je okrenula i pucala je se svoji možda jedno od 8 do 10 minuta. A ovi je vojnik što je bio ranjen, on je uvijek ječio. I sad ja smo i Đoko išli naprijed da vidimo šta je bilo u ovome pravcu prema ovoj prugi. I tamo kad smo došli, onda je ovi jedan gerilac skočio na me s lijeve strane i ufatio me i povukao me sebi. Nakon pogibije zapovjednika, postrojba vojne policije povukla se u Neretu, što je, kao što se vidi iz elaborata Jugoslavenske narodne armije i teritorijalne obrane Bosne i Hercegovine, općenito poljuljalo samopouzdanje jedinica JNA i milicije, te ukazalo na probleme u njihovoj organizaciji, dok je članovima skupine Feniks omogućilo regrupiranje. Pogibija kapetana Popovića dovela je do napuštanja borbe grupe vojne policije. Gubljenje kontakta sa diverzantskom grupom od strane ostataka vojne policije predstavlja nedopušten, krajnje štetan i ničim opravdan postupak. Ovim postupom grupa vojne policije otežala je daljnje vođenje akcije, a osobito time što se ponovno moralo tragati za diverzantskom grupom. Naši gubici u ovoj akciji utjecali su negativno na odlučnost i aktivnost jednog dijela naših jedinica, a kod pojedinaca izazvali strah, pa i primjetno izbjegavanje izravnih sukoba sa diverzantima. Diverzanti su se nakon iznenadnog napada vojne policije brzo snašli i učinkovito se suprotstavili napadu. Osobito su dobro koristili zemljište i naoružanje u bliskoj borbi. U prilog su im išle i izražene slabosti vojne policije. Kada je pucnjava prestala, čovjek koji je zarobio Nikicu Šimića zapovjedio mu je da ga slijedi do obližnje šume. Tamo ih je dočekalo, kako je procijenio, 20 nepoznatih vojnika. Šimić je predan na čuvanje jednom Bradonji. Kasnije je saznao da je riječ bila o Viktoru Kancijaniću. I ja sam sjeo na žile od bukve. On je isto pokraj mene stajao i rekao mi je, ako počuješ bižati, ja ću te ubiti. Ja sam vidio da se radi da je jedan čovjek poginuo i rekao mi je sjedi. S tim ovi je se prikrstio i molili smo se Bogu za dušu ovoga što je poginuo. Kasnije sam saznao da je vojska izvedla tijelo pokojnoga i da je odnešeno odatle gdje je saranje. To ni danas dana ja nisam doznao, a mislim da je teško će se i doznati. Nikica Šimić je kasnije saznao da se čovjek koji ga je zarobio zvao Ambros Andrić i da je nazočio pogrebu njegova brata Adolfa. Pri prvom sukobu s postrojbama Jugoslavenske narodne armije, Feniksovci su osim poginulog Adolfa Andrića ostali bez još trojice članova, Ivana Prlića, Nikole Antunca i Vinka Kneza. Oni su tijekom sukoba izgubili kontakt sa skupinom i nisu joj se više uspjeli priključiti. Prlić je krenuo sam i bio je zarobljen 27. lipnja 1972. rano ujutro oko 4 sata u sjeveroistočnom podnožju Raduše. Antunac i Knez stigli su iznad mjesta Ploča, ranije Han Ploča, gdje su istoga dana, poslije podne u 16.20, zarobljeni na sporednoj paralelnoj cesti Uskoplje Gračanica. To potvrđuju i navodi u elaboratu teritorijalne obrane BiH. Iako diverzanti nisu likvidirani, oni su u ovoj akciji bili stvarno razbijeni i onesposobljeni za izvršavanje namijenjenog zadatka. Tome su pridonijeli gubici pogibija Adolfa Andrića, predaja hvatanja Ivana Prlića, Vinka Kneza i Nikole Antunca 27. lipnja, koji su se odvojili od grupe nakon prvog sukoba. Nakon pokopa poginulog brata Adolfa, Ambros Andrić izdao je zapovjed da se krene prema vrhu Raduše.
Kako svjedoči Nikica Šimić, skupina je uz povremene stanke oko 22 sata stigla do predjela zvanog Prodojnica, gdje su se odlučili odmoriti i prenoćiti. U ranim jutarnjim satima, 27. lipnja, uputili su se prema Rumbocima, mjestu na južnom podnožju Raduše, uz Ramsko jezero. Taj kraj dobro je poznavao Ilija Lovrić, rodom iz susjednih Varvara. Nikica Šimić svjedoči da je Viktor Kancijanić dobio zadatak spustiti se do obližnjih kuća i donijeti vode. Kancijanić je odlučio sa sobom povesti Šimića. Kad su stigli do Radića kuća, sreli su jednu stariju ženu s kojom je Kancijanić započeo razgovor. Ja sam iskoristio tu priliku kad je on pričao sa babom o rane. Ja sam krenuo desno, dole sam izletio na jedno guvno i tu sam nosio na sebi ranac sve do toga gumna. Ocijenio sam da ne mogu priskočiti strugu, ona koja je bila dole na dnu guvna. S tim bacio sam na desnu stranu ranac i onda sam kao torba preko struge dole sam napus skočio. I dole kad sam sašao vidio sam dva policajca i odmah sam se njima javio. I oni su mi rekli, čuli smo za jednoga čovjeka da je zarobljen na Raduši. I onda su me odveli dole u školu, tu su bili ovi Supovci iz Prozora, iz Mostara, ne znam, ja se odgledali i uveli su me tamo. Tamo su me sve ispitali, ja sam rekao ono sve šta je, kako je bilo, kako su me potrebali od kuće ova armija jugoslavenska, u gore kad je bio taj ukršaj, kako su me ovi zarobili, sve sam to fino im ispričao. Potrebali to dugo vremena, kad smo sve ispričali, sve su napravljeno kako treba. Nakon jedno još pola sata dođe Mercedes iz Bugojna, naredili ruka u vis. S tim odmah nisam digao ruka u vis, pošto nisam ni za što bio kriv. Onda su strogo naredili, ubit ćemo tako ne digneš ruka u vis. Ja s tim digao sam ruka u vis. Došli su, svezali su mi ruke nazad i pozadi izveli su me. I u bijeli Mercedes smo sjeli i tako put je krenuli smo za Bugojno. Kad smo naišli kroz Gračanicu, mjesto, to je izašlo mnogo naroda, mislili su da je se uhvatio jedan gerilac. Došli smo isto u Bugojnja, to je bilo puno vojske oko Supa, svi su isto mislili dole da je uhvaćen jedan. I kad sam ulazio za stepenice, gore vodili smo dvojica ispod ruke. Ima jedan malko koji je bio policajac, meni je vikao izdajniče, izdajniče. Kasno uvečer otvorila su se vrata Šimićeve ćelije i odveden je na prepoznavanje. Suočen je sa tri čovjeka i potvrdio je da ih poznaje, a oni su potvrdili da je bio zarobljen i da je pod prisilom pratio njihovu grupu od mjesta sukoba do Rumboka. Postoji pisani trag o saslušavanju zarobljenog Ivana Prlića. Prlić je izjavio da grupa broji 18 članova diverzanata, među kojima 10 vođa HRB-a iz Australije. Pored njih su pasošari, koji su se nalazili na radu u Austriji i Njemačkoj. Dalje kaže da se nisu dogovarali što da rade u slučaju razbijanja grupe, što mu nismo vjerovali. Međutim, jugoslavenske vlasti i službe sigurnosti u javnosti su uporno tvrdile da su Prlić, Knez i Antunac poginuli 27. lipnja 1972. prilikom prvog sukoba na Raduši. Da apsurd bude veći, na temelju dopisa Vojnog suda iz Sarajeva od 14. svibnja 1973. matični ured Sovići Grude evidentirao je napomenu da je Ivan Prlić poginuo 30. lipnja 1972. godine, dakle tri dana nakon što je zarobljen na Raduši. Kratko nakon dolaska u šumu Bukovac iznad Rumboka, pripadnici skupine bili su otkriveni. Počelo ih je opkoljavati više od 1000 vojnika JNA i rezervista Narodne obrane. Naime, nakon neuspjeha jedinica vojne policije JNA u prvom sukobu, komanda jugoslavenskih jedinica donijela je odluku da se u daljnjim operacijama neće angažirati specijalizirane postrojbe JNA i milicije, već da će se forsirati započeta mobilizacija pričuvnog sastava JNA, odnosno teritorijalne obrane i pričuvne ratne milicije, te će isključivo njih suprotstaviti Feniksovcima. Sukob iznad Rumboka detaljno je opisan u elaboratu prve uprave glavnog štaba Jugoslavenske narodne armije. Djelovanje su počelo oko 16 sati. Odnos snaga, za razliku od prvog susreta, bio je veoma povoljan za nas, ali ovog puta teroristi nisu bili iznenađeni. Čitavo vrijeme pratili su naš podilazak i njihovo opkoljavanje i na vrijeme su izabrali mjesto i način odlučnog sukoba. Za vrijeme podilaženja naših snaga nisu se otkrivali, a gađali su samo na bliskom odstojanju i kada je pogodak siguran.
Naše snage nisu djelovale sinhronizirano, a sužavanje obruča nije bilo ravnomjerno. Među mobiliziranima bio je tadašnji pripadnik teritorijalne obrane iz Prozora, Tomo Tošo Jozić. Od Prozora smo pošli, saznala milicija da su ovdje oni, u ovoj šumi, Borićima. I Luka je nama kao komandir, što nas je bilo tamo, mi bili čuvari. I došli smo ovdje i postili, čuli smo vojska ide, nismo zalazili mi u šumu. Pričali, ozdali Franjo Erlević viknuo, komandire kreni, pritresaj šumu, tuda su. I on je rekao, aj peše, stvaj gori, peše, dole, ajma, nek nas ne vide. Odmah je od prvog Borića nagazio na njega, ranio ga je i još četiri naša poginuše. I ja bižeć kroz tu borovinu vama prema Dašniku, izletim ko zadnjeg bora kad jedan stoji i drži pušku okrenut prema vojci, okle vojska ide. Ja mu samo rekao, baci oružje. I on je pustio Winchesterku, pridao se, ja mu onda prišao i uzeo pištolj, Parabellum marke. I sama sam mu rekao, ko mi ubi Badu, a je izvadi ga, branit ću ti glavu na svim sudovim Jugoslavije. Ovaj je meni rekao da je ranjen otrovnim australijskim metkom kojemu nema lika. Džaba je da ga izvadite. On zovnu ili Lovrića, pridajte se, ja sam se pridao, on kaže, jeli partizani jebali ti oni majku ti njima. I više se ništa nije čulo, on je ruke za vrat metno i ja više nisam govorio, čuo sam jeku i s njim sam ostao tude do oko ponoća. A ozdal milicija zove, Joziću, povedi ga vamo. Ja vičem, evo on kaže, ima i 14 još u šumi, doji ufati sebi jebu mater, ni jednog vas nema milicajske. I jedan sa rafalo palio na nju. I tako ja sam ga sveo onda u noći i pridao ga u školu. I sutra dan je helikopter vuko, sve koji su ufaćeni šta ja. Međutim, prema službenoj jugoslavenskoj verziji, Vili Aršek je poginuo u sukobu. Očigledno je i on nakon zarobljavanja bio mučen, ispitivan i likvidiran, bez suđenja na nepoznatom mjestu. Ostali pripadnici skupine Feniks uspjeli su napadačima nanijeti teške gubitke. Izuzetno veliki gubici, 8 mrtvih i 6 ranjenih, negativno su utjecali na napad naših jedinica. Gubici su izazvani time što se veća grupa vojnika našla na brisanom prostoru pod snažnom vatrom automatskog naoružanja diverzanata u pokušaju spašavanja ranjenog druga. Iako je izvršeno okruženje i napad jakim snagama, nije došlo do likvidacije diverzantske grupe. Čak joj nisu nanijeti nikakvi gubici, a naše snage su odustale od daljnjih napada. Primicanjem mraka osjetila se mogućnost izvlačenja terorista iz obruča, ali značajnijih pomaka i manevara kod naših snaga nije bilo s ciljem da se to onemogući. Diverzantska grupa, podijeljena na dvije podgrupe, uspjela se izvući iz okruženja u toku naredne noći bez gubitaka. Tijekom sukoba na Raduši, Feniksovci su uočili neočekivanu okolnost, da im je Beograd umjesto profesionalnih postrojbi JNA i milicije odlučio suprotstaviti vojnu i milicijsku pričuvu, sastavljenu od običnih građana koje Feniksovci nisu smatrali svojim neprijateljima. Ilija Lovrić, koji je bio iz tog kraja, imao je priliku primijetiti da se među mobiliziranima nalaze mnogi njegovi susjedi, za koje je znao da su dobroćudni i pošteni ljudi. Zbog toga je vodstvo skupine Feniks 72, kad je počela padati noć i sukobjenjavati, donijelo odluku o prekidu akcije i povratak, odnosno izvlačenje u inozemstvo. Međutim, tada je došlo do podjele Feniksovaca u dvije skupine, koje su se nastavile kretati paralelnim pravcima u razmaku od nekoliko kilometara. Cilj jedne grupe bio je stići do Blidinja, a druge do Rakitna, gdje su se planirali pripremiti za daljnje izvlačenje prema Dalmaciji. Lijevim pravcem kretali su se Ambros Andrić, Pavo Vegar, Vidak Buntić, Mirko Vlasnović i Ilija Lovrić. A desnim Ilija Glavaš, Filip Bešlić, Vlatko Miletić, Ludvik Pavlović, Stipe Ljubas i Petar Bakula. Trojica preostalih članova skupine, Vejsil Keškić, Đuro Horvat i Viktor Kancijanić, koji su se u trenutku izbijanja sukoba nalazili na udaljenijim položajima, nisu se uspjeli ponovno priključiti matici, nego su se pokušali pojedinačno izvući iz područja Rame. Nakon sukoba, Vejsil Keškić se prikriva u okolim selima.
Onda se odlučio spustiti u središte Rumboka, gdje je, pod još uvijek nerazjašnjenim okolnostima, 29. lipnja zarobljen. Đuro Horvat se uspio probiti kroz obruč, te izaći na glavnu cestu Prozor Jablanica i doći do tunela gdje započinje Jablaničko jezero. Na izlasku iz tunela, kratko iza ponoći 2. srpnja 1972. u okršaju sa stražom teško je ranjen i zarobljen. Viktor Kancijanić je u luku preko sela Varvara zaobišao Ramsko jezero i iz nepoznatog razloga uvečer se 1. srpnja oko 21 sat plivajući vratio u zaselak Donje selo. Sklonio se u kuću pokojnoga Marka Iličića, gdje se raspitao za situaciju u mjestu i zatražio nešto hrane i odjeću. Ujutro sljedećeg dana misu u obližnjoj crkvi prekinuo je zvuk rafalne pucnjave. Stipe Korda zajedno s 10 župljana uputio se prema mjestu pucnjave u samoj blizini Ramskog jezera. Ovdje je bio stog i taj čovjek koji je bio kraj stoga ranjen, ležao je na leđima, crijeva su mu bila probušena vani, su izašla i mrtav je bio. Već i došao je helikopter, pokupili su ga, nama su rekli da se odstranimo i mi smo se odmakli od toga, otišli, on je otišao gdje ne znam. Prelazeći Ljubušu, Ilija Lovrić je iz nepoznatih razloga napustio grupu i krenuo sam u pravcu Duvanjskog polja. Stigavši 1. srpnja 1972. oko 14 sati u selo Omolje, Ilija Lovrić je navratio u mjesnu trgovinu koju je vodio Boško Karan. Karan je bio suradnik UDBA i zato nije bio mobiliziran u teritorijalnu obranu. Odmah je posumnjao u Lovrića i čim je ovaj napustio trgovinu, potrčao je do mještanina Adama Grgića koji je imao traktor. Zajedno su slijedili Lovrića koji se uputio preko polja prema selu Donja Bukovica. Kad je primijetio da ga prate, Lovrić je pokušao pretrčati ravninu i prijeći magistralnu cestu Tomislavgrad-Posušje. U istom trenutku iz oba pravca naišle su patrole teritorijalne obrane i milicije. Cijeli događaj iz neposredne udaljenosti promatrao Mate Čujić. I vidim da tri čovjeka ozvol, da jedan pred njima možda svojzi jedno 100 metara do 200, šta ja znam koliko je bilo, nisam ja mogao to izmjeriti. Tačno da su ga gonili i on trče i leti pred njima, oni za njim i dotišli do ove Čujića bare. I samo je bilo da on priđe možda jedno 20 metara cestu gore da je priskočio. Ovi su doletili za njim već kad je on bio dole ranjen. Tu su pucali i vidim skočio je u jarugu. I onda oni nisu više, ne smiju vojska da dođe kod njega, zvali su ga da iziđe. On je rekao da nema oružja, nikakva, nešto je pištoljčića imao, to je bacio od sebe. Oni su to mu uzeli i njega su uzeli i nosili su ga tu preko obzinjiva, znači preko međa. I donijeli su ga na cestu, tu je se vojska sastala, u tome je stigao i načelnik te milicije, komandir, ne znam nija sve šta je on bio, neki Nikola Stanić. Onda pitali su oni njega odakle je on i kako se zove, on je rekao da je Ilija Lovrić iz Rami. On je živ oteran otalen i stavljen je u kampanjolu i čovjek je i govorio njima, sve to sam ga slušao. I otrali su ga, pa di je završio, kako je, ja to ne znam. Stanić je sljedeći dan odvezao Lovrića u štab akcije Raduša u zgradi škole u Rumbocima. Nedaleko se nalazila gostionica Nikole i Šimuna Đolana, koji su poznavali Lovrića i njegovu obitelj. Ja sam slučajno izašao ovdje, bio sam slobodan taj dan. I onda su oni kad su njega, dvojica su ga vodili između ruku i odvezli ga iz povrte štale i dovezli ga na Usovo spustine. Helikopter je se spustio doli i digao je se, otišao prema Makrinu. Kud su ga otrali, to ja ne znam. Ilija Lovrić je prebačen u Bukojno, gdje je smješten u zgradi milicije. Tu je utvrđeno da je zapravo lakše ranjen iznad koljena desne noge. Nakon dva dana je zajedno s Đurom Horvatom helikopterom odveden u nepoznatom pravcu. Ilija Lovrić je bio još jedan Feniksovac koji je na kraju, poslije ispitivanja i mučenja, likvidiran bez ikakva suđenja.
Službena jugoslavenska verzija i u njegovu slučaju je glasila da je poginuo u sukobu s pripadnicima jugoslavenskih oružanih jedinica. Andrićeva skupina došla je 30. lipnja 1972. do Vran planine, gdje je sakrila većinu oružja. Zatim ih je Buntić poveo do kuće svog kuma Ivana Topića uz Blidinsko jezero. Toga dana, kada su oni došli, vojske nije bilo kod naše staje, tu kod kuće gdje su oni bili. Vojska je jugoslavenska došla sutradan, koja je patrolisala i na Četrnji je dolazila, uzimala vodu. I tu su pitali, jeste li vidjeli koga, niste vidjeli. I tu i mati je rekla, ma niko ti nije povirio ovdje, nema ti nikoga, nema, slobodno vi. Ne brinite, ako šta ja znadne, ja ću vam i kazat. I tako da niko nije primjeća štalu, ni ti je gleda sjena. A evo, Četrnje ispred nas ovdje, na kojoj je vojska jugoslavenska pila vodu i stražu davala, sve su mogli čut, Buntić i Vega, šta je vojska, o čemu je pričala i razgovarali. Ovdje je Mijata Tomića jama, hajduka poznatog Mijata Tomića. Ovdje su 72. jugoslovenska armija i teritorijalna odbrana koja je tražila Bugojansku grupu, misleći da je sakrivena ovdje, bacili su bombe dimne, bojne otrove, tu su bili razni ti njihovi transporteri, pucalo se, radni, čekalo se, a dok tu nije bilo niko. Naoružanje su ostavili od ove jame, pa udaljeno otprilike neđe oko 250 metara prema Vranu gore, koje je meni objašnjeno gdje se nalazi, pa sam ja ponovo to premjestio naoružanje i sklonio ga na sigurnije. Glavaševa skupina nakon prelaska planine Ljubuše uputila se prema Rakitnu, gdje je ostala do 2. srpnja uvečer. Tamo je Glavaše zatražio od Krešimira Tokića da ga prebaci do župnika Alojzija Bošnjaka. Tome je svjedočio Tokićev sin Jozo. Jedne večeri došli su ovi bugajanska grupa, njih četvorica. Jedan je sam ostao i s babom pokojnom u kući, a trojica su zamolila pomoć mog pokojnog oca da ga odveze do fratra. Što je ovaj učinio? Čača je zadržao s njima kod, a recimo otišao je oko 8 sati, otprilike. Došli su prije ponoći. Nisu se vraćali u kuću, nego su pozvali ovoga svoga gospodina Pavlovića, to kasnije znam ime i prezime, i otišli su. Da bi tijekom noći, odnosno ujutro oko 4 sata, upala općenarodna odbrana na čelu sa UDBA-om, da imena ne spominjemo, i uhapsili su pokojnog ćaću. Odveli ga prema Poklečanima, gdje su ga držali 2-3 sata, u tim svezana i maltretirali ga. Na podima isto jedno 2 sata i proveli ga do Posušja, gdje su ga proslijedili dalje za Šantićevu, znači u zatvor u Mostaru, gdje je proveo u nemilosrdnosti dušmana 44 dana. Tu i drogirali su ga i prebijali cipljama i čime još sve nisu. Polomljena bilo su 2-3 rebra i pluća otišla i šta ja znam sve. Da bi nakon oslobađajuće presude koje su advokati izgurali, dokazalo se da on nije bio povezan uopće s tom grupom, nego samo što je to prevezu zamolio. A svak bi zamolio onaj, svak bi učinio neku uslugu nekomi. Andrićeva skupina, nakon dva dana skrivanja u štali Ivana Topića, odlučila je krenuti dalje. Grupa Andrić-Vegar skrivala se 10 dana u šumici južno od Velikog Ograđenika. Posebnu ulogu, pored staroga Lovre Solde, u skrivanju te grupe imali su Luca i Ruža Buntić, majka i sestra Vidaka Buntića. To je mostarska UDBA dočula pa ih je uhitila i podvrgla strahovitom mučenju u Mostarskoj Ćelovini. Glavaševa skupina, nakon napuštanja područja Rakitna, krenula je prema Tribistovu, gdje su roditelji Petra Bakula imali imanje. Zadržali su se 2 dana. U večernjim satima, 6. srpnja 1972. hrvatski gerilci su za prenoćište odabrali jednu špilju pri vrhu planine Zavelim. Taj položaj im je, kad su sutradan bili otkriveni i napadnuti, omogućavao izvrstan pregled i zaklon.
Ova Glavaševa grupa imala je 7. srpnja 1972. okršaj s jedinicama TO na potezu Debelo brdo Kaldrma na Zavelimu, sjeverno od sela Vir, iz kojeg se izvukla bez gubitka, dok su na našoj strani bila dva mrtva i dva ranjena. Nakon sukoba na Zavelimu, Glavaševa grupa nastavila je put prema granici s Hrvatskom. Preko Raškog polja stigli su 8. srpnja 1972. u Vinicu, gdje su naišli na mladomisničku gozbu Jakova Lučića. Iz mraka su došle tri osobe. Bili su obučeni u NATO jaknama. Vidljivog oružja nije bilo. Nama je svejedno bilo jasno o komu se radi, jer je javnost u to vrijeme bila informirana i na svim ključnim položajima je bila jugoslavenska policija. Dečki su pozdravili zahvaljen Isus, tražili su ko je mladomisnik, na što sam se ja predstavio. Rekli su da su žedni i gladni. Ja sam im zamolio da se sjednu. Pitao sam da li žele s nama večerati ili s nama jest. Bili su uglavnom jako nervozni i ispaćeni. Rekli su da nemaju vremena za to. Dali smo im nešto popiti, uglavnom su htjeli vodu bez alkohola. I nisu imali vremena dinirati ili jeste s nama, nego smo im napunili njihove torbe, ruksake. Glavaševa skupina je istoga dana ušla u Hrvatsku na području Kamenskog i krenula prema Sinju, držeći se podnožju planine Kamešnice. Nakon nekoliko neuspješnih pokušaja prelaska rijeke Cetine, Vlatko Miletić i Ludvik Pavlović odlučili su 13. srpnja napustiti Glavaševu grupu i vratiti se na područje BiH. To su napravili u zaleđu Sinja i prešavši Dinaru preko Perivoja Vaganj, spustili su se na Hercegovačku stranu pokraj prologa u općini Livno. Oko 20 sati istoga dana naišli su na zasjedu pokraj sela Tribića, gdje je Vlatko Miletić poginuo, a Ludvik Pavlović zarobljen. Banjaločke novine Glas Srpske objavile su 3. rujna 2007. razgovor sa stanovitim Mitrom Barošom, koji je izjavio da je on osobno zarobio Ludviga Pavlovića. Dvojica su iz te razbijene grupe terorista naišla na našu zasjedu. Kada su došli blizu, nas iskočili smo iz zasjede i povikali: "Ruke u vis, u ime naroda predajte se." Jedan od emigranata brzo se snašao i potegao pištolj, ali Stipo Pačar je bio brži i sasuo rafalu njega. Drugi emigrant koji se nalazio na mojoj strani, munjevito je skočio prema meni, uhvatio me za nos i sukao nož, skakavac. Nekako sam ga uspio snažno udariti kundakom po ruci koja je u tom trenutku klonula, a nož je pao na zemlju. Uperio sam pušku prema njemu i ponovno mu naredio da se preda, što je on i učinio. U matičnoj knjizi umrlih u Čitluku zavedeno je na temelju dopisa broj 337/72 Vojnog suda u Sarajevu da je Vlatko Miletić poginuo 28. lipnja 1972. Dakle, 15 dana prije nego što se to doista dogodilo. Ilija Glavaš, Filip Bešlić, Stipe Ljubas i Petar Bakula, nakon što su ih napustili Miletić i Pavlović, nastavili su se kretati podnožjem Kamešnice u namjeri da na pogodnom mjestu prijeđu Cetinu. Uspjelo im je to 15. srpnja oko 23 sata prijeći rijeku preko ceste na brani Peruča. Tom prilikom je Petar Bakula lakše ranjen u nogu. Mada je učinjeno sve da se onemogući prijelaz teroristima preko Cetine, postavljene zasjede duž cijele rijeke sa oba dvije strane na brani, teroristi su uspjeli preći preko brane zbog grubih pogrešaka zasjede. Na jednoj strani brane postavljena je zasjeda od trojice profesionalnih čuvara brane, a na drugoj od trojice milicionara. Prva zasjeda je propustila teroriste bez ikakve intervencije. Druga, milicijska straža, pokušala je zaustaviti teroriste, ali je otvorila vatru tek kada su teroristi bježeći stigli na rub obližnje šume. Međutim, straža je ipak ranila u nogu terorista Petra Bakulu, što je znatno smanjilo pokretljivost terorista. Druga skupina Feniksovaca, Ambroz Andrić, Pavo Vegar, Vidak Buntić i Mirko Vlasnović, napustila je područje Velikog ograđenika, nakon što je UDBA uhitila 30 rođaka članova skupine Feniks 72 u Hercegovini. Osjetivši da se steže obruč oko njih, 19. srpnja 1972. krenuli su prema Dalmaciji. U blizini današnjega pograničnog prijelaza Drinovci-Slivno ušli su u Hrvatsku te nastavili prema Zagvozdu,
kojega su prošli oko 22 sata 20. srpnja. Hodajući u sjeverne padine Biokova, stigli su do Cetine, koji su prešli sljedećeg dana, 21. srpnja, ispod naselja Katuni. U šumi blizu Blata na Cetini zadržali su se do oko 20 sati i 30 minuta, kada su krenuli prema selu Trnbusi, smještenom ispod sjeverne strane Mosora u Omiškoj općini. Uvečer 21. srpnja teroristi su se pojavili u selu Trnbusi. Jedan je mještanin odmah obavijestio načelnika stanice javne sigurnosti iz Omiša, koji se sa svojim šoferom i tajnikom skupštine općine uputio prema teroristima. Te večeri oni su ubili Vegara i Ambroza Andrića, dok su Buntić i Vlasnović pobjegli. U tom sukobu lakše su ranjeni načelnik stanice javne sigurnosti i njegov šofer. Okolnosti pogibije Andrića i Vegara nikad nisu do kraja rasvjetljene, ali iz izjave trojice pripadnika milicije, Luke Generalića, Ante Madunića i Ivana Šegona, koje su dali istražnom sucu u Splitu, može se zaključiti da su vozeći se u službenom milicijskom automobilu na izlazu iz Trnbusa naišli na Andrića i Vegara kraj ceste. Izjave Šegona, Generalića i Madunića tek donekle rasvjetljavaju događaj. Osim Šegona, koji vjerojatno nije vidio pogibiju Andrića i Vegara, ali se teško može vjerovati da naknadno nije saznao istinu. Generalić i Madunić nedorečeni su i proturječni u pogledu opisa samoga događaja. Madunić izjavljuje da je Vegar usmrćen pokraj auta na cesti, dok Generalić tvrdi da je pucao u obližnje grmlje, koje se zasigurno nije nalazilo nasred ceste. Uostalom, iz fotoelaborata očevida vidljivo je da nije bilo nikakva grmlja na mjestu ubojstva, kako Vegarova, tako ni Andrićeva. Iz toga fotoelaborata, u kojem jasno piše da se Andrić nakon ranjavanja pritaje u jamu za kreć, kao i iz izjava svjedoka, moglo bi se zaključiti da su Vegar i Andrić, koji su uza sebe imali samo pištolje, vjerojatno bili ranjeni u pucnjavi i ostali bez streljiva, te da su se pokušali skloniti. Andrić je dakle u suhu krećanu, a Vegar preko puta kuće i ceste iza kamenog zidića. Glavaševa skupina nakon prelaska Cetine krenula je preko Svilaje, prema Dalmatinskoj obali. Udba i milicija su pretpostavile njihov smjer kretanja i intenzivirale potragu, ali bez uspjeha. Skrivajući se u zaseocima i pastirskim kolibama, putovali su 8 dana, dok u jutarnjim satima 24. srpnja 1972. nisu stigli u zaseok Leskuri u Gornjem Ogorju u općini Drniš. Teroristi su 24. srpnja oko 3:00 sata stigli u selo Gornje Ogorje, o čemu je ubrzo dobivena obavijest. Jedan operativac je odmah dijelom jedinica TO krenuo u potjeru za njima. Obaviješten je štab akcije koji je organizirao prebacivanje helikopterom specijalnog odjela milicije RSUP-a, pripadnika TO i vojne policije. U toj akciji 24. srpnja oko 12:00 poginuli su svi članovi Glavaševe grupe, to jest 4 terorista. Glavaš, Ljubas, Bešlić i Bakula, dok na našoj strani nije bilo gubitaka. Glavaševu grupu, skriveno u potkrovlju jedne kuće, otkrio je dječak koji je trčao za svojim mačićima. Odmah je obavijestio majku, a ona lokalnog gostioničara, rezidenta Udbe, koji je nazvao stožer akcije Raduša. Hrvatski gerilci su primijetili da se nešto događa, pa su napustili sklonište i sakrili se u obližnji šumarak. Vidjela ih je jedna mještanka i prijavila prvoj postrojbi teritorijalne obrane, koja ih odmah opkolila. Postrojba je dobila nalog da ne napada i da čeka dolazak specijalaca SUP-a. Kad su pakovi stigli, bez upozorenja ili poziva na predaju, počeli su rafalno pucati u pravcu skrovišta Glavaša i njegovih suboraca. Tek nakon više tisuća ispaljenih naboja, netko je pozvao Glavaša na predaju. Naravno, odgovora nije bilo. Nakon okončanja akcije, službenici kriminalističke službe Splitske milicije izvršili su uviđaj i sastavili izvješće i fotoelaborat. Iz jednoga i drugoga proizlazi da su u akciji poginuli Glavaš, Bešlić i Ljubas, dok je Petar Bakula bio živ zarobljen. On nije bio ozlijeđen u pucnjavi, već je imao samo lakšu ranu potkoljenice koju je zadobio još na Peručkoj brani. I Bakula je očigledno mučen, ispitivan i likvidiran bez suđenja na nepoznatom mjestu. Nakon sukoba u Trnbusima, te pogibije Andrića i Vegara, milicija i jugoslavenska vojska počeli su opkoljavati cijelo područje i tragati za Buntićem i Vlasnovićem. Procijenjeno je da će se Buntić i Vlasnović kretati prema svojim kućama, što se i pokazalo točnim, pa se služba tako i postavila u akcijama za njihovu likvidaciju. Buntić je kod sela Stapin Dub, Grabovac, SO Imotski, 25. srpnja, naišao na zasjedu i bio ubijen.
A Vlasnović je, odbacivši svoje oružje pa i pištolj, krenuo u Gornji Zemunik kod Zadra, gdje je uhvaćen 28. srpnja 1972. Međutim, u depeši broj 291 SDS-a ERSUP-a Socijalističke republike Hrvatske od 26. srpnja 1972. piše: Buntić se oko 25.7.1972. oko 21.30 sati između Žeževice i Zagvozda predao bez pružanja otpora. Vitek Buntić je na povratku prešao Cetinu na istom mjestu, kao i prilikom kretanja prema Trnbusima. Zatim se nastavio kretati prema granici Hrvatske i BiH. Buntić je 25. srpnja oko 21 sati i 30 minuta naišao na zasjedu na samoj granici mjesta Grabovac i Zagvozd. Tu su ga zarobili pripadnici teritorijalne obrane Imotski. Jedan od njih, Ivica Drlje, izjavio je da je Buntić nakon zarobljavanja doveden u Šestanovac, a potom u zgradu milicijske postaje u Imotskom. Međutim, i u priopćenju službene jugoslavenske novinske agencije Tanju kod 27. srpnja 1972. pisalo je, kao i u elaboratu UDBA-e, da je Buntić ubijen. Saznajemo iz službenih izvora da su organi sigurnosti SRH uz aktivnu pomoć stanovništva likvidirali u utorak 25. srpnja Vidaka Buntića, zvanog Ročko. Da su UDBA i Tanju klagali, potvrđuje svjedočenje Ivana Topića, Buntićeva kuma, koji je u međuvremenu bio uhićen, te podvrgnut mučenju i ispitivanju u zatvoru Čelovina u Mostaru. U tom se ključavaju vrata opet na samici. Kako me okreni, ja pogleda ispred mene Vidak, kum Vidak Buntić. Desna mu je ruka svezana, oko vrata je onaj zavoj, vidim da mu je dol noga zamotana. Obuće nije bilo na to nogi, ili je ona gips ili dol, ja ne znam. Oni su njega odveli na vrata, ja postao kum i kuma nikad u životu nisam vidio ni čuo od njemu ništa. Znači da je i Buntić nakon mučenja i ispitivanja likvidiran bez suđenja na nepoznatom mjestu. Mirko Vlasnović je poslije sukoba u Trnbusima krenuo prema Dugopolju, a onda nastavio pješačiti, i to noću do rodnog mjesta Zemunika Gornjeg pokraj Zadra, gdje je stigao 27. srpnja 1972. oko 21 sat. UDBA je to očekivala, pa je angažirala nekoliko suradnika među njegovim susjedima koji su danonoćno nadzirali njegovu rodnu kuću. Saznavši da je otkriven i želeći izbjeći izlaganje obitelji i mogućem UDBA-inom nasrtaju, donio je odluku da se više neće skrivati, nego da će se predati vlastima. Sljedećega dana, 28. srpnja 1972. kako je prenio Tanjuk, Izvršno vijeće Sabora Socijalističke republike Hrvatske objavilo je priopćenje u povodu uhićenja Mirka Vlasnovića. Saopćeno je da je posljednji pripadnik grupe Mirko Vlasnović, zvani Vlas, za kojim se još tragalo, likvidiran u četvrtak, 27. srpnja 1972. godine. U sukobu sa skupinom Fenix 72 poginulo je 13 pripadnika jugoslavenskih oružanih snaga. Kapetan JNA Momčilo Popović iz Srbije i vojnik Branko Blečić iz Lovrana, dužnosnik milicije Luka Bošnjak iz Prozora, te 10 rezervista teritorijalne obrane i ratnog sastava milicije, Stjepan Radić, Ahmo Gelić, Ismet Čolić i Marinko Bradić iz Prozora, Kasim Alijagić iz Gornjeg Vakufa, Frane Ivanda i Mile Sabljić iz Tomislavgrada, Mile Odak iz Ljubuškoga, Franjo Grbešić i Branko Ljubičić iz Širokog Brijega. Još 15 pripadnika jugoslavenskih oružanih snaga, JNA, milicije i teritorijalne obrane bilo je u sukobima teže ili lakše ranjeno. Iz Tanjugova priopćenja je vidljivo da je čak i vodstvo tadašnjeg Sabora Socijalističke republike Hrvatske sudjelovalo u medijskim manipulacijama kojima je bio cilj ostaviti slobodne ruke UDBA-i i KOS-u pri odlučivanju hoće li se zarobljene hrvatske gerilce izvesti pred sud ili likvidirati bez suđenja. Prijepis magnetofonskog snimka 13. sjednice predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije od 19. rujna 1972. otkriva da je šef Jugoslavenske države i vladajuće komunističke partije Josip Broz Tito osobno sudjelovao u odlukama o sudbini zarobljenih Feniksovaca. Ja bih htio ovdje jednu stvar postaviti, a to je pitanje suđenja nekima koje smo uhvatili od grupe 19-orice. Sad je najbolje vrijeme da ih stavimo pred sud. Trojicu, koliko ih tamo ima, ne znam. Da bi se mnoge stvari u inozemstvu malo drugačije razumjele. Oni koji su mrtvi, mrtvi su.
a onima koji su ostali živi, njima ćemo suditi kako treba. I zna se kakav treba biti rezultat toga. Prva informacija u jugoslavenskim medijima o neobičnim događajima u Srednjoj Bosni pojavila se 28. lipnja 1972. u Sarajevskom oslobođenju. U kratkom članku s nadnaslovom u okviru provođenja koncepcije opće narodne obrane i naslovom Vježba u Bugojnu. Apsolutna cenzura nad informacijama o akciji Fenix 72 vladala je do 2. srpnja 1972. kada je novinska agencija Tanjug prenijela dio priopćenja Saveznog sekretarijata za unutarnje poslove, koje je pročitano istoga dana u večernjem dnevniku Savezne televizije koji se emitirao iz Beograda, što je objavljeno i u svim sutrašnjim novinama. SSUP je priopćio da se ovih dana u zemlju ilegalno ubacila jedna ustaško-fašistička grupa terorista, među kojima se nalaze neki poznati kriminalci. U našu zemlju su došli iz nekih zapadnoevropskih i prekomorskih zemalja. Pripadnici terorističke grupe došli su na područje zapadne Bosne. U prvom kontaktu sa službama sigurnosti i jedinicama teritorijalne obrane, teroristička grupa je bila razbijena i veći dio je uništen. Službe sigurnosti su na tragu ostacima razbijene grupe. Sljedeće priopćenje Saveznog sekretarijata unutarnjih poslova o djelovanju protiv skupine Fenix 72 objavljeno je 24. srpnja 1972. nakon likvidacije Glavaševe skupine, a sutradan su ga prenijele sve dnevne novine. U priopćenju je među ostalim stajalo da je likvidirano 17 od 19 terorista i da su još dvojica, Buntić i Vlasnović, u bijegu. Već u samom početku akcije, čim je UDBA doznala da skupinu Fenix 72 predvode pripadnici HRB-a iz Australije, pokrenut je lov na hrvatske iseljenike iz Australije, koji su se u tom trenutku zatekli na teritoriju Jugoslavije. Među ostalima, krajem lipnja i početkom srpnja 1972. uhićeni su Mato Kopić, Ivo Ivkić, Josip Barišić, Stjepan Čolik, Anti Miličević i Nikola Raspudić. Prva dvojica, Ivkić i Kopić, uhićeni su u rodnom kraju u Bosanskoj Posavini i osuđeni na dugogodišnje kazne u Tuzli. Barišić i Čolik praktički su kidnapirani u Zagrebu i odvedeni u Beograd, da bi na kraju bili osuđeni na dugogodišnje kazne u Sarajevu. Potkraj srpnja 1972. u Dubrovniku i Čitluku u BiH uhićeni su Anti Miličević i Nikola Raspudić, te u Mostaru likvidirani bez suđenja. UDBA je izvršila i nekoliko smrtonosnih operacija u inozemstvu protiv osumnječenih pomagača akcije Fenix 72. U Salzburgu je početkom srpnja 1972. bez traga nestao član vodstva austrijskog stožera HRB-a Stipe Crnogorec, a sredinom kolovoza 1972. pokraj Venecije je pobijena tročlana obitelj jednog od vođa njemačkog stožera HRB-a Stjepana Ševe. UDBA-in plaćenik likvidirao je i njegovu devetogodišnju pokćerku Rose Marie. Josip Barišić svjedoči kako je tijekom istrage u zatvoru Vojnog suda u Sarajevu bio suočen s četvoricom zarobljenih Feniksovaca, Đurom Horvatom, Veselom Keškićem, Mirkom Vlasnovićem i Ludvigom Pavlovićem. Suočenje je naložio i proveo, tvrdi Barišić, vojno-istražni sudac Ivan Fumić iz Zagreba, koji je zbog tog slučaja bio detaširan u Sarajevo. Pošto mi je, recimo, danas tvrdio da je Horvat mrtav, sutra ujutro me dovode i onda su mi je naredio, kaže, vodite ga u onaj ugao tamo i okrenu ga prema zidu. I kad su se vrata zatvorila, Fumić je naredio Barišiću okrenuti se. Ja sam se okrenio, ovi su dva stražara opet obišli oko mene da stoji iza leđa. Horvat je stajao ispred vrata i iza njega su bila isto dva stražara, vezano u lance isto kao i ja. On je bio, ja ne znam kako sam ja izgledao, nisam se mogao vidjeti. On je bio užasan. On je bio istrpljen, izmučen. On se nije mogao ispraviti. Njemu je vjerojatno kičma ili ne znam šta je bilo teško ozlijeđeno. Imao je uniformu jugoslavenske vojske na sebi bez ikakvih oznaka. Fumić je onako slavodobitno nasmijao. A jel ga poznaš? Ja sam šutio. A je li Đuro, jel ti poznaš Barišića? Đuro je rekao da poznam.
a šta ti nećeš odgovoriti ili ga poznaš? Rekao, ja sam već rekao da ja Horvata poznam. Ja nikad nisam rekao da ja Horvata ne poznam. A jesi li iznenađen? Nisam htio odgovoriti na to pitanje. A je li bilo tamo neprijateljske literature? Kaže, jesi. Je li Barišić čitao? Jesi. Šta ti kažeš, Barišić? Rekao, ja sam rekao istrage da sam čitao. Ja sam rekao i... Ja sam čitao ovaj emigrantske novine. Ja zato sam spreman odgovarati. A šta sad u tome ima? Pa ja stalno čitam vaše novine i gledam vaš radio, vaš televiziju. Rekao, po čemu je sad... Oni su na mene djelovali za godinu dana, vi na mene niste djelovali u 30 godina. Jesu oni toliko sposobniji od vas da se vi toliko bojite njih? Vi ste svi zločinci, on je počeo opet urlati. I na koncu konaca Fumić kad se malo smirio, kaže, dobro Đuro, da se više ne natežemo. Aj ti meni reci sad da ste vi nekim slučajem, kaže, nekim slučajem, to je nemoguće. To je nemoguće, ali recimo nekim slučajem da ste uspjeli pobijeti. I da ste vi nas zarobili, kaže, šta bi vi napravili s nama? Kaže, Đuro, njemu ono isto što ćete vi napraviti s nama. A on se počeo smijati, a šta ćemo mi to napraviti s vama? Pa kaže, pobit ćete nas sve. Ma daj, kaže, pa nismo mi baš takvi kao što ti misliš. Pa mi smo humani, mi nećemo nikoga ubiti, mi nećemo ovo nećemo. A Đuro se nasmijao na silu, ovaj, jedno je ono, procijedio kroz zub. Pričajte vi, gospodine potkovniče, što god vi hoćete. Ja znam što mene čeka. Vi ćete mene i sve nas pobiti ko pse ovo. A kaže, to nije važno. Kaže. Hrvatska država će jednog dana biti slobodna. Kaže. Ja to neću doživjeti. Ali vi ne možete spriječiti slobodu hrvatskom narodu. Kaže, vi možete zločin napraviti koliko hoćete. I napravit ćete, kaže, još puno. Ali slobodu hrvatskog naroda nećete nikad spriječiti. Đuro Horvat, Vesil Keškić, Mirko Vlasnović i Ludvik Pavlović izvedeni su pred Vojni sud u Sarajevu, koji ih je 21. prosinca 1972. osudio na kaznu smrti strijeljanjem. Prvo optuženi Horvat Đuro, drugo optuženi Keškić Vesil, treće optuženi Vlasnović Mirko i četvrto optuženi Pavlović Ludvik, sa ličnim podacima utvrđeni na glavnom pretresu, krivi su. Prvo optuženi Horvat Đuro, drugo optuženi Keškić Vesil, treće optuženi Vlasnović Mirko i četvrto optuženi Pavlović Ludvik. Što su učinili? Teško krivično djelo protiv naroda i države i člana 122 u vezi člana 100 krivičnog zakonika. Krivično djelo ugrožavanja teritorijalne cjeline i nezavisnosti države i člana 101 stavka 1 krivičnog zakonika i krivično djelo organizovanja i prebacivanja na teritoriju Jugoslavije oružanih grupa, pojedinaca i materijala iz člana 111 stavka 1 krivičnog zakonika. A optuženi Horvat Đuro i optuženi Keškić Vesil još i krivično djelo udruživanja protiv naroda i države iz člana 117 stavka 1 krivičnog zakonika, a optuženi Vlasnović Mirko i optuženi Pavlović Ludvik krivično djelo udruživanja protiv naroda i države iz člana 117 stavka 2 krivičnog zakonika. Pa se primjenom člana 46 stavka 1 tačka 1 krivičnog zakonika osuđuju prvo optuženi Horvat Đuro na kaznu smrti, drugo optuženi Keškić Vesil na kaznu smrti, treće optuženi Vlasnović Mirko na kaznu smrti i četvrto optuženi Pavlović Ludvik na kaznu smrti. Vrhovni vojni sud u Beogradu i Vrhovni sud Jugoslavije odbili su njihove žalbe. Predsjedništvo SFRJ potvrdilo je smrtne presude Horvatu, Keškiću i Vlasnoviću, dok je preinačilo smrtnu kaznu maloljetnom Ludvigu Pavloviću u 20-godišnju robiju. Horvat, Keškić i Vlasnović strijeljani su u ranim jutarnjim satima 17. ožujka 1973. pored skladišta municije na milicijskom poligonu u Rakovici, pokraj Sarajeva. Pred komisijom koju je odredio predsjednik Okružnog suda u Sarajevu, rješenjem VISU/73, od 16. ožujka 1973. godine, pripadnici milicije pod komandom Pilić Ahmeta, komandira specijalnog bataljuna milicije u Sarajevu, dana 17. ožujka 1973. godine u Rakovici, kod skladišta milicije, izvršili su smrtnu kaznu strijeljanjem nad osuđenim Horvat Đurom, Keškić Vesilom i Vlasnović Mirkom,
Sve grobnice i njihova okolina su zatrpane i očišćene tako da nema tragova izvršenja smrtne kazne i sahrane leševa. Sahrane leševa Horvat Đure, Keškić Vesila i Vlasnović Mirka prisustvovali su predsjednik komisije i zapisničar. Nakon što je kazna protiv Ludviga Pavlovića postala pravomoćna, on je iz vojnog zatvora u Sarajevu prebačen u kaznionicu u Zenici, gdje je bio smješten u samicu, u takozvanu Isusovaču, u podrumskom prostoru. Tu je u potpunoj izolaciji ostao do kraja 1975. godine, kada je prebačen u zatvor u Srijemskoj Mitrovici. Nakon više od 18 godina teške robije, Ludvig Pavlović je 21. prosinca 1990. prebačen u poluotvoreni zatvor u Lipovici u Hrvatskoj, da bi ga 3 mjeseca kasnije, 1. ožujka 1991. hrvatske vlasti oslobodile daljnjega izdržavanja kazne. Ludvig Pavlović se početkom rujna 1991. priključio dragovoljačkim jedinicama u Hercegovini, a već 18. rujna 1991. poginuo je u jednoj oružanoj akciji iznad Posušja u pravcu Tomislavgrada. Dok su crvene tmine gušile vjekovni san, njihova žrtva je bila tek jedan izgubljen dan. Dok su korijeni zemlje čuvali suze i znoj, oni su sanjajuć svjetlo išli u nemoguć boj. Vjetar je pjevao teško, kapi su odnijele vode, ostala samo je nada sjaja čiste slobode. Za žrtvu boljih vremena najhrabriji spremni su pasti, al vrijeme je jedini sudac snova, sile i vlasti. Vrijeme je jedini sudac koji dostiže sve, vrijeme ima slobodu, a uzalud život bez nje. Lažni doli krinke samo su nerodni klas, tek hrabri podižu glavu da bi se čuo naš glas. Vjetar je pjevao teško, kapi su odnijele vode, postala samo je nada sjaja čiste slobode. Za žrtvu boljih vremena najhrabriji spremni su pasti, al vrijeme je jedini sudac snova, sile i vlasti. Dok su crvene tmine gušile vjekovni san, njihova žrtva je bila tek jedan izgubljen dan. Lažni doli krinke samo su nerodni klas, tek hrabri podižu glavu da bi se čuo naš glas. Vjetar je pjevao teško, kapi su odnijele vode, ostala samo je nada sjaja čiste slobode. Za žrtvu boljih vremena najhrabriji spremni su pasti, al vrijeme je jedini sudac snova, sile i vlasti. Al vrijeme je jedini sudac snova, sile i vlasti. Al vrijeme je jedini sudac snova, sile i vlasti.